Dragi moji, dobrodošli na kanal Petrova kuhinja. U današnjem videu ću podijeliti s vama recept jednog finog, laganog, osvježavajućeg kolača. Pa krenimo sa izradom biskvita. Sastojci za biskvit su 4 jaja, 6 žlica šećera, 8 žlica brašna, 1 dl ulja, 1 dl tekućeg jogurta, 1 vanilin šećer, 1 prašak za pecivo, 1 mala žličica kakaa. U posudu za miksanje stavite jaja, šećer i vanilin šećer. Zatim mikserom dobro izradite dok ne dobijete pjenastu teksturu. U tako izrađenu smjesu postepeno dodajemo suhe te mokre sastojke. Pripremite pleh za pečenje dimenzije 25 x 30 cm. Nauljite ga i pobrašnite. Zatim u njega isipajte 2/3 biskvitne smjese. U ostatak smjese dodajte kakao. Dobro sjedinite. Zatim isipajte po svjetloj biskvitnoj smjesi. Tako pripremljenu biskvitnu smjesu čačkalicom prošarajte sa kružnim pokretima. Biskvit stavite peći 10 minuta na 200 stupnjeva Celzijevih. Da biste spriječili odvajanje kreme od biskvita, još topal biskvit prekrijte s aluminijskom folijom. Tijekom hlađenja biskvit će se potpariti i samim tim ona gornja korica koja nam inače stvara problem će se zalijepiti na aluminijsku foliju. Kad smo sklonili problematičnu koricu, biskvit prelijte sa 2 dl soka iz kompota. Sad možemo krenuti sa izradom naše kreme. Sastojci za kremu su 9 dl mlijeka, 9 žlica šećera, 3 pudinga od vanilije, 400 g kiselog vrhnja i 1 kompot od bresaka. Puding u prahu izradite sa malo mlijeka i šećera. Ostatak mlijeka stavite da prokuha. Kad mlijeko prokuha, ukuhajte puding. Kuhajte par minuta. Kad nam se puding krema skuhala, sklonemo ju s vatre i postepeno dodajemo kiselo vrhnje. Sve dobro sjedinimo. U tako pripremljenu kremu dodajemo kompot od bresaka, koje smo prethodno isjeckali na sitne kockice. Voće dobro sjedinite sa kremom. Zatim kremu isipajte preko biskvita. Poravnajte i ostavite da se dobro ohladi. Kad nam se kolač ohladio, premažite ga sa izrađenim šlagom u prahu. Voćne kocke su spremne za degustaciju. Do sljedećeg videa budite mi zdravi i veseli.